Marko, dobar dan svima. Evo, kao što smo i najavili, u kontekstu ruske agresije i invazije na Ukrajinu, važno je da sve aktivnosti koje poduzimamo u Hrvatskoj nastojimo poduzimati na način da gradimo što veći i širi politički konsenzus o smjeru i pravcu djelovanja Hrvatske. Današnji sastanak bio je usmjeren prvo na opću ocjenu situacije, posljedice za sigurnosnu arhitekturu Europe, posljedice za ekonomsku, energetsku, financijsku, poljoprivrednu politiku, sve ono čemu smo posvećeni na nacionalnoj razini i na razini, naravno, Europske unije. Posebna točka našeg današnjeg dijaloga sa čelnicima oporbenih stranaka bila je, naravno, situacija u vezi sa padom bespilotne letjelice. Prošli četvrtak navečer, pored studentskog doma, Stjepan Radić i svega onoga što u ovom trenutku smo procijenili da je bitno radi informiranog i kvalitetnog komentiranja pa i donošenja nekih zaključaka čelnika oporbe, možemo zajednički razmotriti, podijeliti ono što znamo i staviti upitnike na ono što ne znamo. Ja bih tu izdvojio samo nekoliko detalja, dakle, prenijeli smo oporbenim čelnicima sasvim pouzdanu informaciju koju sada možemo reći da je provjerena, a to je da je ta bespilotna letjelica bila naoružana, da je došlo do eksplozije, da je najvjerojatnije bila riječ o aviobombi. Detalje o tome, naravno, ćemo objavljivati, odnosno objavit će se kada cijeli proces istrage bude do kraja završen, ali je važno da to znamo, dakle da nema više nikakvih dilema niti konfuzija, pronačen je upaljač, pronačeni su geleri, točno je nedvojbeno utvrđeno da je ta inače bespilotna letjelica koja je namijenjena za izviđanje ovdje bila prilagođena da sad na sebi nosi i oružje. Dakle, to je ono što je prvo. Drugo, smo još jednom ponovili sve ovo što smo nastojali objasniti do sada. Dakle, sustav za motrenje i za navođenje, dakle radarski sustav, bilo da su hrvatski, mađarski, rumunjski ili neke druge zemlje, prate zračni prostor, pogotovo u okolnostima kada više nema letova civilnih iznad Ukrajine, dakle kada je usnuti zračni promet u onim dijelovima Europe gdje su se na neki način i premjestile rute letenja. Vrlo detaljno, ono što je sigurno, a to sam vidio i posjetom našem centru za motrenje i navođenje, to sam utvrdio i posjetu kroz posjet NATO-ovom centru u Torrejonu, gdje smo jednu i drugu sliku pokušali dovesti u korelaciju i pouzdano znamo otprilike kada u ex post varijanti, dakle nakon što letjelica pala, se može zabilježiti prvi puta na rumunjskim radarima, gdje se zabilježila na mađarskim radarima i gdje se zabilježila na hrvatskim radarima. Oni koji se ovim bave nisu u tom trenutku, s obzirom da je bila slaba refleksija, slabo prepoznavanje, doživjeli tu letjelicu kao nešto što je zaista u zraku i od čega prijeti opasnost. To je vrlo teško otkriti. Za nas je to posebno bitno da razumijemo dodatno da je ona došla iz zračnog prostora savezničkih zemalja. U svakom slučaju, mi ćemo temeljem forenzike koja će se obaviti i na takozvanoj crnoj kutiji ove letjelice utvrditi sve one podatke koje bi nam bili korisni, a nastojat ćemo dobiti od svih zemalja, pa i kroz Europsku uniju i kroz NATO, sve ono što bi nam moglo koristiti da upotpunimo sliku što se u biti i zašto dogodilo. Na tom tragu važne su i aktivnosti koje se provode ovih dana sa našim saveznicima u pogledu kontrole zračnog prostora, preleti koji su imali i francuski zrakoplovi, koji imaju i hrvatski zrakoplovi, američki zrakoplovi sa hrvatskim ratnim zrakoplovstvom su važna poruka sigurnosti naših saveznika koji stoje uz nas u ovoj situaciji. Podsjetit ću još jednom, u tijeku je NATO-ova operacija koja se zove Noble Shield, plemeniti štit. Dakle, zrakoplovi
kontinuirano polijeću sa nosača aviona, bilo da je to Truman koji je nedavno bio ovdje u Hrvatskoj, bilo da je to Charles de Gaulle, francuski nosač aviona i kontroliraju nebo i Bugarske i Rumunjske, pa i Bosne i Hercegovine, preletjeli su ih nad Hrvatskom, ista stvar se događa sa Mađarskom, Slovačkom, Poljskom, dakle postoji jedna šira operacija koja pokazuje koliko je situacija ozbiljna. Mi vjerujemo da su naši kolege iz oporbe danas saznali vrijedne i nove informacije koje su im bitne kako bi zauzimali odgovarajuća stajališta i u komentiranju i u političkim raspravima, pa uopće u procjeni ozbiljnosti situacije, i ponudili smo da ovakva vrsta sastanaka, to god bude potrebe, se održava na jednoj bazi kada procjenimo da je bitno da se međusobno informiramo.